Visoki stolci sve su popularniji kada je u pitanju uređenje blagovaonice ili kuhinje. U prilogu Radi sam pogledajte kako smo starom stolcu dali novi izgled. Stari namještaj nije uvijek potrebno mijenjati. U nekim slučajevima dovoljno ga je obnoviti kako bi opet zasjao. Danas nas očekuje transformacija starog stolca. U gotovo svakom domu postoji neki komad namještaja koji više ne izgleda reprezentativno, a voljeli biste ga zadržati. Ponekad je dovoljno samo malo truda da ga osvježite i uklopite u svoj interijer. Odluka je pala na stolac u tri boje, kombinaciju bijele, svjetlo-sive i žute. Koje boje ćete vi koristiti ovisi o vašim željama, kao i bojama koje dominiraju prostorom u koji ćete uklopiti komad koji ste odlučili obnoviti. Sve što nam treba za ovaj kreativni zadatak pronašli smo u Bauhausu. A potrebni su nam stolac, boje, kantica za boje, kist, pik traka, brusni papir, valjak, papirnati ručnik, zaštitna folija. Priprema je najbitnija, pa je za početak nužno skinuti ostatke prljavštine i prašine i prebrusiti stari sloj boje ili laka. Nakon brušenja, stolac obrišite vlažnom krpom. Bojimo ga u tri boje. Pik trakom zaštitimo dijelove koje ne bojimo prvom bojom. Boju treba dobro promiješati i obojiti željeni dio kistom i spužvastim valjkom. Kad se prva boja osuši, nakon preporučena 24 sata, pik trakom treba odrediti koji će dio biti u drugoj boji. Isti postupak ponovimo i s trećom bojom. Bez obzira na to što su akrilne boje brzo sušeće, preporučujemo prije korištenja stolac ostaviti da se suši barem 24 sata. Iako smo u ovom slučaju odlučili preurediti stolac, na ovaj način moguće je to učiniti na bilo kojem komadu namještaja. Tako, na primjer, novi izgled možete dati pomoćnom stoliću ili noćnom ormariću. Ako želite imati upravo ovaj stolac, pratite nas na društvenim mrežama i portalu InDesign i doznajte kako ga osvojiti. A ondje pronađite i detaljnije upute ako se odlučite biti sam svoj majstor.